očekujemo da poslanici, to je delegati u Domu naroda, samo inicijativno zakažu sjednicu Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine kako bi se ova dva zakona potvrdila i na određeni način pokazalo potpuno opravdanje da je u ovo vrijeme divljanja cijena neophodno ukinuti akcize na gorivo, a isto tako smanjiti stopu PDV-a sa 17 na 5%. Potpuno su neprihvatljive bilo kakvi izgovori kako je za to potrebno vrijeme. Cijene svakodnevno rastu i zaista je neprihvatljivo, neprimjereno, pa čak i tugaljivo juče gledati nakon duže vremena da se pojavio predsjedavajući Savjeta ministara sa dva premijera Vlade Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine i da ništa konkretno nisu dogovorili. Osim što su tražili besmislene, bezlične izgovore u tome kako se ne može primijeniti nešto što je apsolutno neophodno u ovom momentu. Tražimo da se podhitno održi sjednica Doma naroda i da se potvrdi odluka o ukidanju akciza.